Hrvatske narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaši, Srbi rade stalno na provokacijama prema Hrvatskoj, prema neki srpski svijet, sad oni hoću veliku Srbiju. Znači, stalno nas napadaju, okupiraju nas sa cajkama, sa medijima, sa kulturom, a sada idu i na hrvatski sport. Znači, mediji, Nova TV, onda Indeks, znači srpski mediji, jugoslavenski mediji, jedva su dočekali i radosno su objavili da se u Rijeci osniva klub navijača Partizana i da su se oni sve dogovorili u Beogradu, gdje su ih primili rukovodstvo, znači vodstvo kluba Partizan, a u inicijativi za osnivanje kluba Partizana u Rijeci je Refika Kozić, Borislav Krkelić, pa onda malo nogometni klub veterana Ribnica iz Rijeke, Milan Rimac, Aldo Stipanov, Slobodan Mizdak i Boban Mizdak. Znači, oni su inicijatori, oni su objavili da im je cilj da sa 1-2 autobusa dolaze u Beograd na utakmice, da idu van kada Partizan igra međunarodne utakmice i da im klub pomaže financijski u prevozu. To je čista provokacija. Pozivam Armadu da se oglase oko ove inicijative, da se u njihovom gradu osnivaju klub navijača grobara Partizana. Također pozivam institucije Hrvatske države da se to spriječi, jer to je čista provokacija i izazivanje hrvatskih navijača, pogotovo Armade. Ne vjerujem da će spriječiti, jer Plenković je u koaliciji sa Pupovcem, kojega je sad sakrio u mišju rupu, da mu ne šteti u predizbornoj kampanji, jer glas za Plenkovića HDZ je glas za Pupovca. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, ovih provokacija je dosta. I od Srba, oni koji još pate za Jugoslavijom, koji mrze Hrvatsku, a i provokacija iz medija. Mediji nisu naši, mediji su protiv vas. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku, izađemo na izbore, birajmo autohtonu Hrvatsku stranku prava Draženke Leminec. Bez borbe nema slobode i nikad nam neće zabraniti Bog i Hrvati. Za dom spremni, Hrvatska Hrvatom, a ja se odjavljujem s našim pozdravom, za domovinu spremni.